Odjeljenje Ujedinjenih nacija za ekonomska i socijalna pitanja je povodom Svjetskog dana stanovništva objavilo izvještaj prema kojem se predviđa da će svjetska populacija do 15. novembra ove godine dostići 8 milijardi. Prema World Population Prospects 2022 izvještaju, koji je juče objavljen, dostizanje ove prekretnice je ujedno razlog za slavlje, ali i jasan poziv čovječanstvu da pronađe rješenje za izazove sa kojima se suočavamo. Izazovi sa kojima se čovječanstvo suočava, kao što su klimatske promjene, sukobi i COVID-19, nesrazmjerno utiču na najmarginalizovanije i najugroženije među nama. Do danas milioni i dalje žive u siromaštvu, nemaju pristup zdravstvenoj i socijalnoj zaštiti i nisu u mogućnosti da završe kvalitetno osnovno i srednje obrazovanje. Ženama širom svijeta i dalje je uskraćeno osnovno pravo da donose odluke o svojim tijelima i budućnosti, a uočavamo zabrinjavajuće smanjenje napretka u oblasti ženskih prava u mnogim zemljama. Uprkos ovim izazovima, priča i za 8 milijardi kako smo došli do ovdje je priča o trijumfu, navodi se u saopštenju Populacionog fonda Ujedinjenih naroda povodom Svjetskog dana stanovništva. Izvršna direktorka Populacionog fonda Ujedinjenih nacija Natalija Kanem je ocijenila da je u svijetu smanjeno siromaštvo i postignut izuzetan napredak u zdravstvenoj zaštiti. Nas ljudi ima više nego ikada ranije, djelimično zbog povećanja očekivanog životnog vijeka i smanjenja smrtnosti novorođenčadi i majki. Ovo je priča o uspjehu, a ne scenarij sudnjeg dana. Naš svijet je, uprkos brojnim izazovima, svijet u kome je veći procenat ljudi obrazovan i živi zdravijim životom nego u bilo kom prethodnom trenutku u historiji, ocijenila je ona. Iz Ujedinjenih naroda poručuju da fokusiranje isključivo na ukupnu populaciju i stopu rasta maši poentu i često dovodi do prinudnih i kontraproduktivnih mjera i ugrožavanje ljudskih prava. Zapravo, ljudi su rješenje, a ne problem. Iskustvo pokazuje da je ulaganje u ljude i njihova prava i izbore put ka mirnim, prosperitetnim i održivim društvima. Kako se približavamo novembru 2022. godine, Populacioni fond najavljuje da će raditi sa partnerima i zajednicama kako bi se iskoristila moć od 8 milijardi kao dio svoje misije za postizanje ciljeva postavljenih u programu akcije još iz 1994. godine. Zaštitom prava i izbora svih ljudi da žive zdrave, osnažene živote, čovječanstvo drži ključ za oslobađanje neograničnog potencijala ljudi širom svijeta, za suočavanje sa izazovima koji prijete društvu i globalnim problemima koji nas ugrožavaju. Svi moramo da radimo zajedno na rješavanju problema siromaštva, diskriminacije, nasilja i isključivosti i drugih prepreka koje milionima ljudi širom svijeta uskraćuju prava i izbore. Ovaj trenutak zahtjeva i viziju i akciju. Zajedno mi predstavljamo beskonačnost mogućnosti za djelovanje, rast i promjene. Stvaranje pravednijeg i održivijeg svijeta zahtjeva posticanje svijeta ka naprijed, ka jednakim pravima i mogućnostima za pojedince i cijele zajednice, poručuje se u tom izvještaju. Prema procjeni Republičkog zavoda za statistiku, u Srbiji je smanjen broj stanovnika, a Novi Pazar i Tutin su, za razliku od većine gradova i opština, mjesta u kojima je porastao broj stanovnika. Na osnovu procjene objavljene početkom jula u Novom Pazaru živi više od 108.000 stanovnika, to je skoro za 8.000 više nego na posljednjem popisu iz 2011. godine. Novi Pazar je po broju stanovnika na 11. mjestu u Srbiji, a prosječna starost ljudi na području Novog Pazara je 35,4 godine. I u Tutinu se, prema posljednim procjenama također, bez obzira na veliki odliv mlađe populacije, za blizu 1000 ljudi živi više nego na popisu prije 11 godina. Tutin trenutno broji više od 32.000 građana. Tutin sa prosjekom od 33,2 godine starosti spada u mjesta sa najmlađim stanovništvom na području Srbije. Svjetski dan stanovništva se obilježava 11. jula sa ciljem skretanja pažnje na goruće probleme i izazove sa kojima se suočava globalna populacija.